Imam jedno pitanje. Jel se osjećaš sad loše, tužno, zabrinuto, nervozno? Sve će to proći. Jer sve prođe. Daj si malo vremena, udahni malo, daj malo da se to sve, da kažem, proradi i vidit ćeš kako će sve proći. Ali ono što je druga strana kovanice je da i kad se osjećaš dobro, kad se osjećaš super, kad si motiviran i sretan, i to isto prođe. Jer sve prođe. I ono što želim reći ovime je da cijeni svaki trenutak koji imaš, jer sve prođe. I ono dobro i ono loše. I zato kad je nešto loše, nemoj se previše živcirat, nemoj previše biti tužan, jer znaš da nakon kiše uvijek dolazi sunce, a nakon sunca uvijek dolazi kiša. I novi dan počinje u ponoć, kad je najveća tama, i onda tek malo kasnije jutrom dolazi sunce. To znači da ako nešto nije sad kako želiš, to je zato što će kasnije biti onako kako ti želiš i bolje nego što ti želiš. Jer ako je da je sada onako kako ti želiš, možda kasnije ne bi bilo tako. I sve što se događa, događa se u tvoju najbolju korist. Da bude kasnije i bolje nego što ikad možeš zamisliti. Jer ako se nešto dogodilo loše i ti to ne možeš kontrolirati, ne možeš utjecati na to, nema smisla se živcirati jer jednostavno to ne možeš promijeniti. A ako je nešto već prošlo, dogodilo se, što nisi napravio kako treba, gotovo je, prošlo je. I nema se opet potrebe živcirati jer je prošlo i zapravo je izgubljen isto utjecaj na to. Tako da ono što imaš je sadašnji trenutak i fokusiraj se na to. Jer ako je sad loše, to će proći. I doće bolji trenuci i zato budi zahvalan na svakom dobrom trenutku koji imaš. I na onom lošem i na onom dobrom. Jer taj loš trenutak će te dovesti do onog dobrog. A kad je dobar tu, onda uživaj u njemu. Budi zahvalan na tome i uživaj u svakoj sekundi jer će i to isto jednog dana proći. I uvijek ide gore dole. Graf i krivulja uvijek ide gore pa dole. I nikad ne znaš koliko će nešto trajati, koliko će nešto loše trajati i koliko će nešto dobro trajati. Zato kad je nekakva situacija loša, budi pripremljen na ono dobro i očekuj to. A kad je dobro, uživaj u tome, budi zahvalan i znaš da si očvrsnuo u onim lošim trenucima, teškim trenucima i kad opet dođu ti teški, znaš da će te samo očvrsnuti, da ćeš postati još jači. I sjećam se tako jednom prilikom kad sam se pripremio za natjecanje za kraj sezone i pripremali smo se za još jedno natjecanje za državno i ja sam prije natjecanja iskrenuo nogu i mislio sam da je gotovo, da neću moći nastupiti ni na ovom pripremnom natjecanju ni na državnom i da nekako sam bio sav potišten i mislio sam da je gotovo. Ali onda sam počeo lagano istraživati i biti uporan, radit. Nisam tad ni znao, nisam ni bio svjestan da će me to dovesti do toga da ću toliko očvrsnuti, toliko toga naučiti. I ono što je rezultiralo tom ozljedom je da sam nastupio na natjecanju, da sam naučio puno toga kako se oporaviti, kako zaštititi nogu, kako biti čvrst u glavi, kako se sve može napraviti bez obzira na okolnosti. I nakon tog natjecanja nastupio sam i na državnom i ono što se pokazalo na državnom je da sam postao još bolji, još jači nego prije te ozljede i ta ozljeda je zapravo bila potrebna da ja očvrsnem, da ja naučim nešto što sam trebao naučiti, što tek danas vidim da mi je toliko korisno i ono što je zapravo pouka je da nikad ne znaš šta je dobro, a šta je loše. Jer ono što se čini da je toliko loše će ti zapravo tek se kasnije pokazati da te je naučilo nekim vrlo vrijednim stvarima. Da je bilo potrebno da bi ti postao jači, čvršći i bolji, da bi mogao na kraju ostvariti ono što si zacrtao i što si možda htio. A to će na kraju biti i bolje nego što si mogao ikad zamisliti i htjeti. Tako da prepusti se jednostavno toku, uživaj u svakom trenutku jer sve prođe, budi zahvalan i budi uporan, budi strpljiv i vjeruj procesu.